U osnovnim školama Musa Čazim Čatić i Kulin Ban Visoko otvorene su biblioteke igračaka za djecu. Biblioteka igračaka je inovativan pristup ranom rastu, razvoju i učenju djece uzrasta od 0 do 6 godina. Igračke u biblioteci su prilagođene uzrastu djece, obrazovnog su karaktera i bezbjedne za korištenje. Na ovaj način obezbjeđujemo svoje djeci, a posebno romskoj djeci, znači kontakt sa preškolskim i osnovnim obrazovanjem. Budući da u bibliotekama igračaka imamo te ekodidaktičke igračke za razvoj psihofizičkih, socijalnih, motoričkih sposobnosti, znači to je nešto što je inovativno karaktera i nešto što je novo u Bosni i Hercegovini. Iz osnovne škole Kulin Ban izrazili su zadovoljstvo implementacijom ovog projekta koji je, kako su kazali, veoma značajan za svu djecu. Od djece sa teškoćama u razvoju, djece romskoj populacije i sve ostale djece. Ova biblioteka igračaka je zapravo jedan višenamjenski prostor koji je namijenjen za djecu mlađeg uzrasta. U njemu se mogu odvijati raznovrsne nastavne i van nastavne aktivnosti. Ja mislim da će tu naše učiteljice i asistenti iz udruženja znati prepoznati i znati dobro osmisliti sve. Opis aktivnosti ćemo uvrstiti u godišnji program rada. Značajno je u svakom slučaju i zbog djece predškolskog uzrasta koja prolaze socijalizaciju prilikom upisa u prvi razred i prilagođavanja, dakle samoj boravku u školi. Biblioteka igračaka je prijatan ambijent koji je prilagođen potrebama djece i roditelja koji će imati priliku da provode kvalitetno vrijeme sa svojom djecom kroz druženje, igru, učenje i zabavu. Pa važno nam je zato što djeca sad kad je ova koronavirus nemaju nigdje, u kući su, ne izlaze, ovako će imati negdje da idu, da predškolsko, imat će tu, eto, tu igraonu. Važno nam je dosta za djecu ovu sad predškolsku. Centar za podršku Roma Romalin Kakan je 2019. godine osnovao dvije biblioteke igračaka u predškolskim ustanovama u Kaknju i Visokom, što znači da u Bosni i Hercegovini trenutno postoje samo 4 ovakve biblioteke, i to 3 u Visokom i 1 u Kaknju.